na šokarskim divanima. Evo, neću dužiti, svima ugodna i dobra zabava i otvorit ćemo naravno kako smo najavili sa šokarskim kolom. Ugodno zabave, živjeli! Grada Vinkovaca, malo se teže znači gdje su, sa nama bi trebao biti dogradonačelnik Ivan Bosančić, pozdravljamo i njega pljeskom kao predstavnika još jednog sponzora našeg grada. A naravno sve ovo ne bi bilo moguće ni bez vas drugih sponzora, pa evo jedan zajednički pljesak za poljoprivrednu zadrugu Lovas, Agro Jakšić da je ovo iz Slakovaca, poljoprivrednu zadrugu iz Komletinaca, za tvrtku Vinkovački vodovod i kanalizacija, za vodoprivredu, za naš dom iz Vinkovaca, cvjećarnicu Freziju i Ljubicu Alić iz Privlake. Hvala im još jednom što prate naše zimske sobačke divane iz godine u godinu i omogućuju ovako lijep ugođaj koji će i večeras sigurno biti. A evo, ja ću malo biti dosadna na samom početku sa pljescima, ali moramo ipak nagraditi cijeli ovaj trud koji traje ne samo ovu večer, nego cijelu godinu, a sve to zahvaljujući onima zbog kojih ste se večeras dobrim dijelom ovdje okupili, domaćinima i organizatorima, pozdravljamo obitelj Grgurovac, Branku, Martina, Mirona i Martina. O divanima i o povijesti divanima. Ja sam došao iz Babine Grede, sela, koje jedino kao grad Vinkovci ima sačuvane zapovisti iz vremena Vojne krajine. One su napisane u 26 debelih knjiga i 11 je koristio gospodin Kralac kad je pisao u Baugradskoj kompaniji, a evo upravo sad se obrađuju i sve ostale knjige. No, međutim, ja bi samo krenuo malo u prošlost, odnosno u početak
rada u Babinoj Gredi Antuna Matija Reljkovića 1782. godine. On je bio 4 godine u Babinoj Gredi, onda je otišao u mirovinu. Kaže, kuća joj smrdi od luka, od mene, a nje kćere na sebe metnu 100 smradova, na larpa je se izgledaj ko vragovi. Mene to utuši, popade me kijonica, ne znam gdje ću sa sobom. Njega sam znao ostat sam doma, oni ođu, pa kad se vrnu, pita je jesu dive bile doma, jer kogod ulazi. Šta ću? Kaže mi, e da vam je to vidjet, kad se u kuću uvalje neke kikonje, bradonje, pa se pojača radio, bubnjici hoće popucat. Jedan do pošao njima kas, da to malo stišaje, nije mi rad mene, no rad komšija. Kad ja nebo ti Bože u gang, a jedna u jednom čošku, druga u drugom, smaču se. Jedna me nako ko spazi kaže, dido ovo su naši prijatelji nastavi. Prvo sam sto ko ni ludi, ne znam gdje ću sa sobom. Hajde onda okrenivša u svoju sobu. Bože ti hvala, to je sve izluđilo, mislim ti ja. Ovo što sada vidite daleko od onoga što slijedi, jer one će se predstaviti i uživo onako same o sebi govoriti i o svojoj nošnji, a i mi ćemo ih još više da predstaviti. No, kako bi ova večer bila vesela, uspješna, zabavna i nezaboravna, velika je zasluga pokrovitelja i sponzora, pa pozdravljamo predstavnike pokrovitelja zimskih šokačkih divana, večeri privlačice i izbora najljepše slavonke. Zaplješćimo našem glavnom pokrovitelju u Iločkim podrumima, s nama je večeras kao njihova predstavnica Dijana Spajić, voditeljica Batnika. Rekli su kritičari da sam uspio u tome svih ovih godina. Evo me, bliži se 50 godina solističke karijere, od kako sam počeo. Pa evo, drage moje, to je bilo i zahvaljujući naravno vama, a jednom ovakvom zaokretu koji sam napravio. Sad ću večeras, da oprostite, napraviti obrnuti zaokret. Zna se da sam pjevao i zabavnu glazbu, pa bi mnogi večeras možda se osjećali i oštećeni kad ne bi čuli nešto od mojih pjesama, onih zabavnih, popularnih koje sam pjevao svih ovih godina. Dame i gospodo, sjetit ću vas malo na one dane koji su prošli, dane mladosti. Pozvat ću vas na ovaj plesni podi. Kao nekada kad sam pjevao na maturalnim zabavama ovdje u Vinkovcima, ne na jednoj. Ja bih volio da aplauz za sve maturante koje sam ja ispratio tamo negdje 60-ih godina ovdje u Vinkovcima. A ima nas još, ima. Odlično. Hvala jer vam, evo sad neka ne ljubi se da ću ja tu govati u večeras, ne. Veselit ćemo se. Šta mi kažemo kad se hoćemo veseliti? Tako raši samo... Svira!
gitara Elvisa Presleya išla je ovako. Možeš misliti 70 godina, rekao, sine, ti si još pišao pjelene dok sam ja već pjevao. Onda možeš misliti koliko ja imam godina. Je tako? A da je rock and roll bio moja prva ljubav, ja sam se zapravo zaljubio u pjesmu jednog mladog pjevača, Eddie Cochran, američki pjevač koji je, nažalost, poginio s nepunih 20 godina u prometnoj nesreći kad je putovao iz londonskog hotela na aerodrom Heathrow. I tamo je, nažalost, dogodila se nesreća, vrlo mlad je poginio. Ostala je jedna njegova pjesma koju ću vam večeras odbijati. Spomen na njega, uvijek pjevam tu pjesmu. Summertime Blues i Eddie Cochran. Evo, djevojke će stati ovdje ispred mene. A naši organizatori, naklada Privlačica, podijelit će darove svim sudionicama ove predne prerije. I to, brojni darovi koji ćemo mi sada poslagati ovdje ispred naših djevojaka, zbog zajedničnog fotografiranja i evo da se vidi raskoš svega onoga što su oni za svoj prvo zalaganje Thank you.
koji će našoj Roberti dodijeliti lentu, bukit, umjetničku sliku, kao i naravno iloških podruma, igrem u starim podrumima u Ljubu za dvije osobe i naravno privlačim za vikend u Biogradu na moru za dvije osobe. Thank you.